Dragi gledatelji, počinje kviz 5 na 5. S lijeve strane mašu vam izvorovke, djevojke koje su po još jednu pobjedu krenule vođene hrabrom Andrejom. Sa desne strane pozdravljaju vas grofovi Dunava, Vukovarci koji će svoje znanje pokazati predvođeni krčnim Josipom. Velikim pljeskom pozdravite voditelja Davora Dretara Dreleta. Dobra večer! Pozdrav svima! Pozdrav ljudi! Živi i zdravi bili, poštovana gospodo, drage dame, moji najdublji naklon. Kao ostalo mi vama uz RTL televiziju, dragoj publici u studiju. Od mene, ja sam Davor Dretar i zajedno u novoj, potpuno svježoj, umivenoj petoj sezoni našeg kviza krećemo sa igrama. Znate sami, osnovna pravila, imamo pet igara, množit ćemo i zbrajati bodove. Ko će na kraju biti bolji, uzima neke zgodne, a možda i još zgodnije sasvim hot novce. Dobrodošli u super igru, imamo sjajne ekipe. Ove dame brane pobjedu iz prošle epizode. Izvorovke, generalski stol, Zrečaj, Duga Resa. A pet momaka čvrstog pogleda i očiglednih namjera. Oni su ovdje došli po pobjedu. To su naši grofovi Dunava, Vukovarci, pet komada. Imaju li uopće šanse? Nikada muškim ekipama nije bilo lagano protiv ovako kompaktnih djevojčica. To je inače kulturno-umjetničko društvo Izvor. Cure su dakle dobro upjevane, dobro uplesane. Kako će igrati 5 na 5? Mogu li smazati ovu petoricu mišićavih momaka? Saznajmo u večerašnjoj epizodi. Dame i gospodo, zaigrajmo 5 na 5! Znate i sami, kapetanica divnog tima, žena u crvenom, zove se Andreja. Dobrodošla. Imaš li hrabrosti izaći na megdan, Josipe? Izgleda da ima. Prvi krug, čak 6 odgovora na našoj tablici. Bodovi su lagani u jednoj laganoj šetnici puta 1. Može? Može. Pitali smo 100 ljudi. Što si to ljudi mogu čestitati? Brža je Andreja. Božić. Sretan Božić, jako lijepo. Tu je čestit ili sretan, kako bilo da bilo. Josip će pokušati dati bolji odgovor. Rođendan. Sretan ti rođendan, Josipe. Saznaćemo gdje je na tablici. Na najboljem mjestu! Bravo, Josipe. Josipe, jedno brzinsko predstavljanje ove ekipe. Vi, vjerujem, ako ništa drugo, sigurno se družite na rođendanima. To volite, jel tako? Tako je. Tako je, poznajući vas pet, znajući da ste pravi Vukovarci, vjerujem da na rođendanima dominira torta od jagode, gusti sok od višnje. Naravno. Apsolutno. Dobro, ko su tvoji prijatelji? Prijatelji Vedran, Jurica, Ivan i Nikica. Svi zajedno smo klapa prijatelji, dolazimo iz Vukovara i došli smo se dobro zabaviti. Idemo na posao. Što si to ljudi mogu čestitati? Pitaćemo gospodina Vedrana. Imendan. Sretan imendan. Ajde da vidimo koliko smo često u prilici nekome čestitati imendan. Tako je! Odgovor broj 2! Pola tablice već je gotovo, a mi gotovo da nismo ni počeli. Jurice, ako se ne varam, vama će to čestitati za blagdan Svetoga Jurija, jel tako? Tako velikog je. Viteza koji je sredio zmaja. Sredite i vi ovu moju tablicu sa točnim odgovorom na pitanje što si ljudi mogu čestitati. Evo, ja bih rekao novu godinu. Može se i nova godina. Mi nemamo novu godinu! Trubica koja kaže odgovor nije točan. Ivane! Vjenčanje. Vjenčanje. Čestitamo si vjenčanje. Koliko je taj odgovor dobar? Je li dobar za većinu bodova na našoj tablici? Ne za većinu, nije čak niti za niti jedan bod. Dogovaranje, izvorovke, što će si one čestitati ako ih gospodin Nikica ne zaustavi? Što bi još mogli čestitati? Uspjeh, znači nešto ostvareno, znači, kako da kažem. Najnatečenija jetra Vukovarsko-srijemske županije. Zvuči dobro. Pa, još malo preciznije, molim te, Nikica. Pa nagradu neku, znači... Bojim se da će to biti preširoko i za tablicu ili neće.
Tako je, jako široko, nagrada, priznanja i sve to zajedno ipak se može preciznije reći. Možda to uspiju djevojke. Ako se ne varam, vaš odgovor na pitanje što si ljudu mogu čestitati bit će taksi, jel' tako? Pomoću taksija ste pobjedile u prošloj epizodi. Probajmo sada pobjediti u prvoj igri večeras. Ankice, što si ljudi mogu čestitati? Rođenje djeteta. Čestitam od srca. Bravo, kako da ne. Ankice. Isto. Rođenje djeteta. Kako vele? Bravo, Štef, čujem da si dobio sina. Veli, je, iako ulovim frajera koji mi je to napravio. Josipa, da čujemo što će reći Josipa. Godišnicu braka. Bravo, godišnicu braka. Diploma. Jelena? I diploma se može čestitati. Evo nam problema. Ja sam za diplomu. Ti si za diplomu? Da, završetak školovanja. I moj sin studira. Rekao je, diplomirat ću na vrijeme koliko god to trajalo. Hoću li mu ja ipak na kraju kao tata stisnuti ručicu i reći čestitam sine na diplomi. Pogledajmo. Tako je! Imamo diplomu, imamo bodove za Izvorovke. U prvoj igri akcija Zgrabi bodove u potpunosti uspjela za ovih pet prekrasnih Sugar Babies u crvenom. Prije nego što im zasluženo utrpamo te bodove u košaricu. Naravno, dvije praznine na našoj tablici zahtijevaju da ih se spomene. A to su što? Čestitamo godišnjicu. Evo ga, i to smo ovdje imali. Godišnjicu braka, naravno. I možemo čestitati nekome Uskrs. Gospodo, mahnite malo, mahnite. Bravo, bravo. Mahnuli ste svojim bodovima. Oni idu Izvorovkama. 64 komada. Bravo, cure. Bravo, bravo, bravo. Nekoliko trenutaka iza vas, ekipica sa dekicama i kućnim papučicama. Pali Facebook kviza 5 na 5, uvati miša u ruku, pripremi mozak, a pitanje je sljedeće. Navedite biljku žutoga cvijeta. 1, 2, 3, sad. Brzo misli, brzo piši, najbrži na Facebooku, osvajaju nagradu RTL televizije. Rješenje dolazi negdje pred sam kraj večerašnje epizode. Epizode u kojoj za sada dominiraju ove divne, ali nimalo bezopasne dame iz Kuda Izvor. Idemo na igru broj 2. Ima li šanse za Vukovar? U sljedećem večerašnjem srazu, gospodin koji još uvijek nema niti jedan bod, Vedran Grof sa Dunava i Jelena, poznata iz Brze love. Jelena, predlažem ti da ga skuhaš kao jednog opasnog, ali simpatičnog raka. Može? Može. Odlično. I dalje 6 odgovora, naravno, na tablici. Pitanje, molim te samo, dragi Vedrane, ruku pored glive. Hvala lijepo, sretno i brzo. Pitali smo 100 ljudi. Što moramo jako stisnuti prije nego nešto izađe? Izvoli, Vedrane. Papučicu gasa. Papučicu gasa. I što onda izađe? Dim iz auspuha. A, kako zanimljiva teorija. Da vidimo. Nemamo. Izvoli, Jelena. Jedan, dva. Ne znam. Tri. Ne znaš. Ok, onda polagano i mirno stojite ovdje na svojim mjestima. A ja ću na onom mjestu broj 3 ekipe Grofovi Dunava pitati istu stvar Juricu. Što moramo jako stisnuti prije nego nešto izađe? Kečap. Tu smo, odgovor broj 6. Ali još jedna damica iz Izvorovki, Josipa, pokušava. Možeš li bolje? Pepica. Majoneza. I evo vas! Izvolite na svoja mjesta. Ipak na kraju. Saznali smo, ako se ne varam, kada jedemo riječne rakove, onda se i doda malo majoneze, tako da ostaješ, Jelena, još uvijek ovdje, a i ti, Josipa, pobjeđuješ Grofove sa ovim odgovorom koji je bolji, to jest više plasiran na tablici i vi idete dalje. Znači, nalazimo se u životnoj situaciji u kojoj imamo nešto, što moramo jako stisnuti i onda će iz toga nešto izići. Ankice, kako glasi vaša ideja? Pa recimo kod poroda, trud, stisnuti da iziđe beba. Hajde da vidimo. Moramo stisnuti trbuščić da se rodi bebica. Ne, ništa od toga. Prvi život ide bye bye. Ankice, da čujemo i vaš odgovor. Što to stišćemo i to jako da bi nešto izašlo?
pastu za zube. Najbolji odgovor za Ankicu. Tako je. Pasta za zube, majoneza i kečap. Tri stvari koje treba poprilično stiskati. Ali ovoga trena čini mi se da naša kapetanica Andreja stišće sama vlastite vijugice. I bojim se da ne nalazi ništa. Ili sam u krivu. Izvoli, Andreja. Pa pumpa za bicikl. A moramo stiskati pumpu da, za bicikl. Da bi izašao zrak, jel? Da bi izašao zrak. Jako zgodno. Mm-hmm. Ok. Ne, naravno da nije. Grofovi, raspalite jedno grofovsko dogovaranje. Izvolite. Što ćemo još jako stisnuti, ili kako bi rekla moja baka, squeeze, prije nego nešto izađe? Jelena, jedan i dva. Šampon. Šampon, može, tako je. Uvijek je problem. Zašto ih ne rade da je ona bočica uvijek okrenuta prema dole gdje je otvor, ili kad su ove uspravne, onda uvijek ide one i nikad. Ok, šampon. Ne. Hvala lijepo. Jelena dva puta u ovoj igri nije uspjela. Ok, gospodo, sad smo kod vas sa čvrstim stiskom ruke, pravih pet čvrstih muškaraca. Ovo što imamo jest pasta za zube i dva prehrambena proizvoda. Što će sad naši momci reći? Hoćemo li ostati u aferi, to jest sferi hrane, ili idemo dalje? Probat će gospodin Nikica, što moramo jako stisnuti prije nego nešto izađe? A, na primjer, pašteta u tubi. E, vidiš, i to je zgodno. Ivane? Šljivu. Da koštica izađe. A, to vršimo stiskanjem šljive? Pa da. Jako dobro. Čudno, ali dobro. Jurice? Ja bih rekao limun. Za limunadu, jel? A, tako je da iscijedimo sok. Da ga štrukamo. Vedrane? Gel za tuširanje, ako se ne broji pod šampun, pod isto. Pa sigurno ne, to su dvije različite stvari. Jel? Ako neko zna, ja znam. Našega Josipa stavljamo pred poprilično težak zadatak. S kojim grofonskim odgovorom napadate bodove? Semp. Taj ne voli paštetu, očigledno. Dobro, pa i semp treba često stiskati. Jednako nije u onoj šalici, onda je malo problem, jel? Senf, da ili ne? Ali nema. Nema senfa, još jednom spas za pet crvenih ljepotica. Jer možda je neki od vaših pokušaja bio dobar. Možda je to baš taj dobri i čuveni komad paštetice u tubi. Ili pak nešto drugo. Da vidimo. Joj, grozno, ali nažalost na našoj tablici. Odgovor broj 4. A, evo limuna, gospodin Jurica je bio potpuno u pravu. A na kraju. I naranča, isto tako, voće koje moramo stisnuti da dobijemo malo soka. Kako ono radimo? 51 bod obranile su Izvorovke! Dobrodošli u 5 na 5 kviz u kojem večeras grofovi definitivno stoje u zaleđu. Nisu uspjeli osvojiti niti jedan bod. Prvo su ih izgubili, onda ih nisu kvalitetno napali. Pet fenomenalnih koka. Pogledajte ih, naše Izvorovke. Dvije vatreno-crveno kose, jedna plavuša, dvije brinete sa naglaskom na tamnije nijanse. Uzele su sve bodove. Hoćemo li i u ovoj sezoni gledati ekipe koje ostaju na nuli? Nemam pojma, zaigremo igru broj 3 pa ćemo vidjeti. Vukovarci, ne dajte se! Hajde da vidimo može li Sveti Juraj u deminutivu pomoći svojoj ekipi. Dođi Jurice, dođi ti Josipa. Daleko su vam pobjegle, čak troznamenkasta razlika. Probajte Jurice stići jer bodovi su dvostruki, a na tablici držimo samo 5 odgovora u igri broj 3. Pitali smo 100 ljudi, a što bi mi drugo radili? Što žene ne vole raditi, ali svejedno rade? Što, Jurice? Usisavaju. Ok, lijepo. Tako je, čišćenje i pospremanje. No, imamo pravo pitati jednu ženu. Može li Josipa na sam vrh? Izvoli. Kuhaju. Kuhanje. Dobro, ali ne dovoljno. Hvala ti, Josipa. Evo, Jurice, šanse. Evo vas, u tren oka s ovim duplim bodovima. Vi možete stići ili prestići naše Izvorovke.
da pitamo koliko se u stvari dobro razumijete u žene. Ako se ne varam, oženjeni su na poziciji 1, 3 i 5, je li tako? Dvojka i četvorka, možda, jel, nakon ove epizode kad postanu seks simboli Vukovarsko-srijemske županije i za njih krene malo bolje. Ivane, što to žene ne vole raditi, ali svejedno rade? Pegle. Ne da je dobro, nego je najbolje! Velik je ovo poznavatelj ženskog duha. Jesi li ti kad pokušao glačati, Ivane? Naravno. I kakvi su rezultati? Zgužvani. Zgužvani. Nikice, koliko si dugo u braku? 5 godina. Onda si stigao dobro ući u žensku psihu. Tako je. Ajde da čujemo onda, budi točan. Ovako, prati vozilo. Ti daš ženi da ti pere auto? Ne voli to da radi. Ali ipak radi? Ponekad. Tvoje auto? Tako je, naš. Tvoje auto, naš, vaš, zajednički. Tako je. Jesi ti normalan? Jesam. A šta kad nađe neke tange? Nema toga kod mene. Ne, a? Šta nosi one dugačke? Pa do branke. Pa do branke. Joj, joj, Nikice, neće to biti dobro ako želiš dočekati 10. godišnicu braka. Bolje da ovo ne bude točan odgovor. Peru li žene vozila? Ne, izvukao se Nikica. Vjeruj mi, ako želiš dočekati 10. godišnicu braka, bolje investiraj tih 50 kuna za pranje auta u praonici i miran si. Josipe, što to žene nikako ne vole raditi, ali svejedno rade? Vozite auto. Nemamo vožnju, još jednom izvorovke u dogovaranju. Sa duplim bodovima one bi vam pobjegle kao lastavice. Dakle, Vedrane, ne daj se. Što to žene ne vole raditi, ali svejedno rade? Ne vole raditi u vrtu. Vrtni radovi ovoga puta odoše bye-bye. Nepoznavanje ženske ćudi nije baš pomoglo grofovima Dunava u napadu na dvostruke bodove, ali zato vi možete sa tim istim bodovima skoro pa i pobijediti večeras. Hoće li izvorovke pospremiti još jednu ekipu na skladište? Što to žene ne vole raditi, ali svejedno rade? Ankice. A ja ne volim prat suđe, ali sad ne znam, to ide isto u sto. Sve. Probat ćemo. Izvoli još jedna, Ankice. Pa ja bih rekla raditi u vrtu, kopati. Tu smo malo propustili koncentracije, jer s time su pokušali grofovi. Ne slušamo. Josipa. Gledati utakmice nogometne. Tako je, ali zašto bi žena ipak gledala utakmicu? Iz ljubavi prema mužu. Tako je. A i to je, bar znaš da je doma ta dva sata, jel? Da. Ići na utakmice isto. A, ići na utakmice, dobro. Možemo naime gledati utakmicu i kod kuće ili ići na stadion. To je mala razlika. Evo naše šefice, za onu pobjedu bila je dobra i točna odluka. Dobra i točna odluka bila je i večeras. Može li biti i druga za redom? Pa, gledati utakmicu. Gledati... Sport, sport. Općenito bilo... Općenito bilo kakav sport. Bilo kakav sport. Ha, da. Tako je. Dragi kaže, idem ja na utakmicu i najljepše kad žena veli, idem ja s tobom. Ne, gledati doma, evo. Pa onda znaš da je kri tebe, jel? Dobro, dobro. Da vidimo. Gledamo utakmicu, gledamo tablicu. Utakmica između grofova i izvorovki u igri broj 3 odlazi na koju stranu? Grofovi ipak uspješni. Nisu pogodili sve, ali nisu to ni moje izvorovke. Nekako čudno i loše ulazimo u ženske načine razmišljanja. Za njih još razumijem, ali za vas mi to nikako nije jasno. Što to žene ne vole raditi, ali svejedno rade. Vjerujem da i vi, dame kod kuće, imate svoj odgovor na ovo. Je li možda baš vaš odgovor, onaj pravi. Gledamo zajedno. Je, žene se najrađe ne bi depilirale, ali to im nalaže moderno vrijeme, pa moraju. I žene plaču. To je jedan od onih čudnih odgovora iz kviza 5 na 5, kada 6 od 100 ljudi kaže da žene radije plaču nego što bilo što drugo rade. Grofovi, dobro ste krenuli. 134 boda. Prva igra večeras u kojoj ste zgrabili bodove i već ste u vodstvu. To je naravno tajna našeg kviza, zato što idemo više prema završetku. Bodovi su sve jači, bodovi su sve intenzivniji i naravno sama igra postaje kompliciranija, a vjerujem i vama uzbudljivija. E sada, dame i gospodo, ko će koga? Igra broj 4, bodovi i dalje dupli, raspali jedni po drugima i sve snage!
iskoristili su svoju šansu, mogu li ju pojačati u ovoj četvrtoj poredu igri večeras. Jedan strašno jaki čovjek dolazi ovdje. Ivan protiv Ankice iz Izvorovki. Borbu ćemo naravno i dalje, to je svaki bod, nagrađivati dvostrukom vrijednošću, a tražit ćemo već dobro poznatih pet odgovora. Pitali smo 100 ljudi što ljudi rade dok čekaju javni prijevoz. Velika brzina, Ivane, izvoli. Tipkaju po mobitelu. Tako je u ovo moderno doba i najčešći slučaj. Dobar, i to od riječi do riječi, točan odgovor na mjestu broj 2. Doduše, Ankice, znaš li najbolji? Čitaj novine. Može i tako. Nemamo, hvala ti lijepo, Ankice. Izvoli, Ivane, odgovaraju grofovi Dunava. Je li ovo bila klasična muška varka u prva dva kruga, nježno i lagano, a onda ipak pojačavanje ritma prema kraju. Bodovi su i dalje dupli. Nikice, što bi radili dok čekate? Pa sjedili bi u čekaoni, to jest na stanici čekali. Ne radeći ništa? Posjedili bi i gledali bi dok ne dođe prijevoz. To me podsjeća na onu, bok mujo, šta radiš? Sjediš i razmišljaš. Juk, samo sjedim. Da vidimo. Da. Ok, znači čekamo. Ništa ne radimo. Dobro. Sjedimo, može. 2 od 100, ali dovoljno za tebe, Nikice. Sasvim dovoljno. Prikopčali smo još 4 boda ovom jurišu naših grofova sa Dunava na večerašnju pobjedu. Josipe, kako ćeš nastaviti dalje? Što ljudi rade dok čekaju javni prijevoz? Puše. To je točan i najbolji odgovor. A gdje će nam kapetan nego na prvo mjesto tablice? I evo nas u velikoj prilici za vas sa ovim bodovima. Izvorovke su u komplikaciji. Vedrane, što ljudi rade dok čekaju javni prijevoz? Pa recimo da smišljaju što bi mogli pojesti. Vidimo ka. Ha? Već te vidim. Daj se namjesti. Kako izgledaš dok čekaš javni prijevoz? Nekako ne čekam javni prijevoz. Ali recimo. Recimo da čekaš tako. Dobro, dobro, ostani tako. Tako i sad mi napravi lice kao da razmišljaš o sarmi. Ok, sad o čobancu. Bravo. To mi se sviđa. A sada o pečenoj prasetini. Jako dobar. Moram priznati, sve smo prepoznali. A jesmo li dočekali da na vašu stanicu stigne još jedan točan odgovor u nizu? Ne, ne razmišljaj o hrani. Čudni neki ljudi, Vedrane. Jurice, izvoli, pucaj, raspali, ne štedi. Pa mislim da razgovaraju sa ostalim suputnicima. Neće, Izvorovke. Izvolite, dogovaranje sa puno bodova u džepu. Je li taj džep ipak namijenjen momcima iz Vukovara ili će ga uzeti dame iz Kuda Izvor? Ivane, što to ljudi rade dok čekaju javni prijevoz? Neki sjede, neki stoje. Nije. Ok. Prošloga puta niste uspjeli i dozvolili ste da Vukovarci uzmu svoje prve bodove. Večeras, sada ćemo krenuti još jednom. Znači, čekamo javni prijevoz, recimo tamo negdje željeznička stanica Zvečaj, jel? I putujemo lagano prema Duga Resi. Što bi mogli raditi, Ankice? Kopaju nos. Ja vidjela. Kak? Odlično. Dobro, Ankice. Nerazno hodaju. A, hoducki. Hoducki si imao tamo. Josip. Pjevuše. Jo, jako lijepo. Koju bi ti pjesmu odabrala za čekanje, recimo, vlaka? Nemoj doći nikada. Kako ide ta pjesma? Vidjet ćemo drugi put, ne znam. A, ne znamo. Dobro, napisat ćemo ju do iduće epizode, ako pobjedite. Jelena? Čekaju. Čekaju, pjevuše, nervozno šeću ili kopaju nos. S čime će Andreja napasti duple bodove? Pa, nervozno šeću. Ok, bodova je puno.
ko će ih uknjižiti? Uknjižit će ih grofovi drugu igru za redom. Dva neuspješna napada za vas donijela su bodove tamo u stvari gdje su i nastali. Na obale Dunava. Jer na mjestu broj 3. Aktivnost u vrijeme čekanja javnog prijevoza, dame i gospodo, je sljedeća. Slušaju glazbu, stave neku slušalicu u uho i raspali. I što još mogu raditi? Nervozno gledati na sat, kače više, kače više, kače više. 142 boda za grofove Dunava! Igra broj 5. Da vidimo, dakle, odluka pada i to od Ankice i Nikice. Uf, motiviraju vas vaše ekipe. Dajte sve od sebe, vidim da su ruke potpuno spremne, čak pomalo i drhću, jer ovdje odlučujemo pitanje pobjednika. 161 bod je razlike i to za grofove, ali sa ovim bodovima puta 3 to je apsolutno ništa. Samo 4 odgovora na tablici. Pitali smo 100 ljudi. Što zahtjeva dobar ritam? Što, Nikice? Ples. Mogao bi biti najbolji. I je, najbolji je. Hvala lijepo, Ankici. Bravo, dobar ritam u odgovaranju, odmah napad na najbolji odgovor. Ples. Ko je vaš omiljeni ples, Nikice? Teško pleš. Nemam ga. Niste zato. Nisam ga. Kako izgleda kad neko teško pleš? Pa kilavo i tako dalje. Ja sam znao da će se ovo dogoditi. Na koju ćemo pjesmu? Daj neku pjesmu. Daj mi pjevajte nešto tamo. Pararara, papa, papa. Pararara. Mislim da nikad od nas materijal za Bečki dvor. Znaš? Hvala lijepo. A uopće nije loš. Dobro, mislim da je u našem slučaju jedini problem zbog trbušina imamo prekratke ruke, znaš. Ali ajmo mi doplesati do kraja i pobjediti možda večeras, nakon što je naravno ples stvar za koju trebamo imati ritma. Nađi mu još nešto. Izvoli, kapetane. 1, 2, 3. Predao se naš kapetan i ubilježio prvi izgubljeni život za svoju ekipu. Probat će gospodin Vedran. No, ajmo reći sviranje, premda je jedno po drugo, nam praktički isto. Ali pa dobro, ples je ples, muziciranje je muziciranje. Tako je, sviranje, dobar je i točan naš Vedran, tako je. E, napravio si sada jako veliku prednost i ovi odgovori koji su ispod. Znamo i sami već tradiciju našega kviza nose malo bodova i teško ih je pogoditi. Možda Jurica ima dobro oko za neki od ova dva preostala odgovora. Što zahtjeva dobar ritam? Vidit ćemo. Pa ja ću pokušati sa pjevanje. Otpjevaj mi nešto, tablice moja. Tako je, pjevanje 6 bodova. Teška pozicija za moje lijepe dame iz Kuda izvor. Teška, teška. Ivan, čovjek koji je ovdje sasvim sigurno se vidi došao pobijediti, može li svoje vreće istresti točan odgovor i da kažemo to je to? Utakmica. Na koji način utakmica? Ono, dobar ritam utakmice. Pressing. Tako je. Ok. Neuspješan je pressing, izvršite izvorovke, pressing pomoću dogovaranja na posljednju liniju ekipe grofova Dunava, Nikica. Što zahtjeva dobar ritam? Pa ja bih rekao, na primjer, veslanje. Ne. Naša truba ovdje je nemilosrdna, ali za vas može biti jako puno sreće i još jedno skakanje, ljubljenje i cika i vriska ako pogodite. Što je to na mjestu broj 3 naše tablice, a zahtjeva dobar ritam? Ankice. Dirigiranje. Dobro. Isto. Isto. Josip. Isto. Hajmo, Jelena. Isto. Isto. Andreja. Prošli puta 4 puta taksi i to je bila dobra odluka. Ti budem iskren, ovo mi se baš i ne sviđa. Ni meni. Zato ćeš reći? Seks. Dobro, dobro.
Prema tome, ako smo izgubili, morat će s menom. Dobro. Sada ćemo imati jednu vježbu. Ja kad sam... Ne, ne, bez brige, ne to na što ste pomislili. Ja kada sam išao na tečajeve bubnjanja, onda mi je moj instruktor govorio razne stvari koje smo morali oponašati bubnjanjem. Idemo sada u 15 sekundi odbubnjati jedan seks. Ajmo. To je žena za mene. Sve je gotovo za 7 sekundi. Da vidimo, ima li naša šefica dovoljno ritma, promijenila je odluku cijele ekipe. Je li to točno? Uhvatite se za ruke, dame moje, jer ovo bi mogla biti vaša druga pobjeda u kvizu 5 na 5. Molim lijepo, jedan fenomenalni pršteći od ritma, seks! Nema ga! Aj, aj, aj. A ja sam se toliko nadao da će to biti točno, pa da ćemo bubnjati ovdje cijelu noć. Ne. Momci, uspješno ste se izvukli kao mladi som sa udice. Što je na mjestu broj 3? Što je to što zahtjeva dobar ritam? Vježbanje. Tijelo vježba mora biti u ritmu. Gospodo moja draga, to je dovoljno da vi obranite 204 boda. To je naravno dovoljno i da ja zbrojivši vaše bodove kažem. Grofovi Dunava, 480 bodova, pobjeda večeras! I naravno, naša dnevna nagrada, 2500 kuna! O da, ostanite ovdje, ne idite nikamo. Dame i gospodo, pitali smo vas koja je to biljka žutoga cvijeta. Za one koji su iste sekunde rekli, ajme kako je to jednostavno pitanje, pa to je maslačak. Čestitke, jer to je vaš i najbolji odgovor. Odgovor koji čekamo. Koga je prvi na našoj Facebook stranici upisao, ta je, odnosno ta osoba, osvojila nagradu RTL televizije koja stiže na vašu kućnu adresu. A imamo još 5 kućnih adresa. Na njih ćemo nakon ove epizode morati poslati naše lijepe izvorovke, jer one, nažalost, idu bye bye! Šteta! Bio sam toliko uvjeren da je ovaj odgovor točan, dobra moja Andreja. Ali izgleda da od tog odgovora nema ništa. Barem ne dok Ankici ne postane dosadno. Hvala vam lijepo, super ste igrali s nama. Pozdravite cijeli KUD Izvor. Hvala. I cijeli vaš lijepi kraj. A možda ih još koji put vidimo i u ovome kvizu. Kvizu koji večeras ima još jedno nerješeno pitanje, a ono glasi: hoće li ovih 5 čvrstih junaka, čvrstih grofova Dunava, momaka iz Vukovara, uzeti još 5000 kuna? Znam što će reći publika. Uzmite im lovu! Mogu li to? Vidjet ćemo već za nekoliko trenutaka. Pa neka nam uzmu lovu! Večerašnji pobjednici grofovi Dunava ipak trebaju opravdati svoj grofovski status. Ne postaje se grof samo tako. Naročito ne sa 2500 kuna u džepu. 7,5 bio bi ipak nekakav minimum. Da vam damo ovako jedan aristokratski predznak grofa, trebalo bi uzeti brzu lovu. Poći kući sa 7,5 iz jedne jedine epizode ne bi bio loš posao. Josipe, čestitam na pobjedi još jednom. A s tobom će zaigrati tko? Prijatelj Nikica. Dobro. Gospodin Josip i gospodin Nikica, ja vas molim da zauzmete svoja mjesta! Tako, tako, tako. Ma sad, nema problema. Ovo je početak nove sezone. Dijelimo lovu šakom i kapom, naravno. Osvojite li 200 bodova, pa čak i više. Znaš što sam primijetio, Nikice? Josip strašno sliči na Marija Mandžukića, jel? Da, da. Pa tako igra noga. Tako igra, opasan momak. Hoćeš li tako zaigrati i u svojih 20 sekundi, odnosno u 25? Ti, Nikice, vidjet ćemo vrlo brzo. Dok ja postavljam pitanja, sekunde jednostavno lete. Ako nemate odgovor pri sebi i u sebi, viknite dalje. Ja ću pročitati iduće pitanje. A ovom preskočenom se vraćamo, naravno, u slučaju da nam ostane pokoja sekunda viška. Može? Ok, sretno. Vidimo se, Nikice! Dakle, na početku polaganja svojeg grofovskog statusa, ovdje je gospodin Josip. Josipe, je vam često govore da sličite malo na Marija Mandžukića? Jako često. Jako često. Ok, sretno. Hvala. Navedite grad u Hrvatskoj koji počinje slovom B.
Bjelovar. Čega uvijek ima puno na dobroj zabavi? Pića. Na skali od 1 do 10, koliko muškarac razumije žene? 4. Navedite najčešću boju cvijeća na balkonu? Roza. Kamo bi žena mogla otići, a živciralo bi njezinog muža? Frizerski salon. Okej, gotovo je! Moj Josip odigrao je ovo kao i njegov dvojnik, kao manđo. Brzo, sa puno energije, s pritiskom na zadnju liniju obrane. I vjerujem da je ovdje naveo neke sjajne, pa možda i najbolje odgovore, pa skoro na većinu pitanja. Imam ovo pitanje broj 3 na skali od 1 do 10. Tu ćemo morati imati malo sreće. Da. Vidjeti što su rekli ljudi koje smo pitali, pa ako je četvorka prevladavala i ti si dobio puno bodova. Imam dobar osjećaj večeras, možda će grofovi stvarno postati grofovi sa puno novaca u džepu. Da, vidimo! Krećemo sa prvim odgovorom. Doduše nije na slovo A, nego na slovo B. Koji to grad u Hrvatskoj počinje spomenutim slovom? Kaže naš Josip, B kao Bjelovar. Koliko bi to moglo biti? Puno, puno, puno B kao bodova. 47. Kapetanski početak. Bravo, bravo, Josipe. Čega uvijek ima puno na dobroj zabavi. Zabava, naravno, ne bi bila dobra, barem ne u Hrvatskoj, da na njoj nema dovoljno i pića. 51. Na skali od 1 do 10. Koliko dobro muškarac razumije žene? E, ovdje smo rekli, trebamo malo sreće. Tražimo ljude koji su dali odgovor broj 4. Koliko ih je to reklo? Nažalost, ni jedan. Ni jedan. Najčešća boja cvijeća na balkonu. Josip tvrdi da je cvijeće najčešće roza boje. Ulazimo li ovdje u male probleme? Koliko ima roza cvijeća na balkonu? Ipak 19. Evo nas preko stotke. Kamo bi žena mogla otići, a živciralo bi njezinog muža. Gospođa se sprema na frizuru. A gospodin je nervozan, koliko posto? 5%! Jako dobro, zamisli da smo imali ono 1-0. Bravo, Josipe. Hvala ti lijepo, momci. Čestitajte kapetanu. Rješenje i ostatak bodova morat će prikupiti budući grof Nikica. Nikice, tebi ćemo dati 25 sekundi vremenskog okvira, a signal koji ti govori da si rekao isto kao i tvoj kapetan zvuči upravo ovako. Čim ga čuješ, daj neki drugi odgovor. Puno sreće. Hvala. Navedite grad u Hrvatskoj koji počinje slovom B. Dalje. Čega uvijek ima puno na dobroj zabavi. Pića. Cura. Na skali od 1 do 10, koliko dobro muškarac razumije žene? 8. Navedite najčešću boju cvijeća na balkonu. Žuta. Kamo bi žena mogla otići, a živciralo bi njezinog muža? Stadion. Navedite grad u Hrvatskoj koji počinje slovom B. Bjelovar. Otišlo nam je vrijeme na V. Nije išlo, ali pljesak za Nikicu, molim vas. Samljao ga je ovaj grad na B. Potpuno ga izbacio iz tračnica. Ali neki od ovih odgovora mogli bi biti sasvim dovoljni. Znaš li zašto bi mogli neki od ovih odgovora biti sasvim dovoljni? Pa, vjerovatno sam dobro pogodio. No, nije, čini mi se baš sve u tebi večeras. Nego u mom prijatelju. E, tako je. Gospodin Josip napravio jedan super posao, a ti samo trebaš staviti točku na i. Pogledajmo, može li to naš Nikica. Ajmo raditi. Grad u Hrvatskoj koji počinje slovom B, za tebe je ostao nerješiva enigma, rekao si Bjelovar, ali to je bilo i Josipovo rješenje i za ovaj XXX, nažalost, bilježimo nulu, čega uvijek ima puno na dobroj zabavi. Još jedan najbolji odgovor došao je od našeg kapetana, a ima li dovoljno djevojaka na zabavi? Da vidimo koliko ih ima. 17. To bi bila super zabava kad bi recimo bili samo ti i ja. Na skali od 1 do 10, koliko dobro muškarci razumiju žene. Da vidimo koliko si u pravu. 11. Dobro, dobro, dobro. Joj, tu smo u problemima. Najčešća boja cvijeća na balkonu. Kaže Nikica da je to žuta. Jest, ima i puno žutog cvijeća. Imamo li 50 žutih cvjetova na balkonu? Ne, nego samo 6. Crvena je bila najbolji odgovor. Kamo bi žena mogla otići, a živciralo bi njezinog muža. Muž bi bio nervozan da gospođa ode na stadion. Ha?
I to je nula. Nažalost, od grofovske titule večeras ništa za vas. Ali dajte mi jedan veliki pljesak. Dolaze nam budući grofovi Dunava. Biće bolje. Ono što vidim na vama je da je tu još malo jednog grča. Malo je ovako tu jedan kamenčić negdje ovako ispod ošita. Zagrijavamo se. Zagrijavati. Opustite se, sve će biti okej. Okay. Mi ćemo dati sve od sebe da im damo pozitivne energije, je li tako? Jer vidimo se u idućoj epizodi. A onda, tko zna gdje vam je kraj. Puno sreće, dame i gospodo. Za sada naši grofovi Dunava ipak se ne voze u pozlačenim kočijama, jer za to nemaju novčića. Opa, mogu li te novčiće zaraditi u idućoj epizodi, saznaćete i vi, i mi, i ja, a i oni. Pogledajte iduću epizodu Kviza 5 na 5. Mogu li grofovi stvarno postati super grofovi?